Čujete li jučerašnji napad u Kninu? Osuđujem sve napade, svako nasilje, ali opet vam danas je dan koji je. Ono što je indikativno, ja mislim da je u stvari u Kninu se dogodio napad na hrvatske građane. To je prioritetna stvar. Ljudi koji su ih napali su bili navodno maskirani, dok policija ne utvrdi o kome se radi, sve drugo je prejudiciranje, brojanje krvnih zrnaca i to nam ne treba. Okupili smo se ovdje na komemorativnoj svečanosti u cintoru crkve Svetoga Mihaela u Gračanima uz 21 vijez, kako bismo dostojno pokopali posmrtne ostatke 294 žrtve ekshumirane iz gračanskih grobišta. Poštovani predstavnici udruge Palače Prigorje, svi vi okupljeni oko gračanskih žrtava, pozdravljam vas u ime predsjednika vlade Andreja Plenkovića i svoje ime. Danas, kad obilježavamo Europski dan sjećanja na žrtve svih totalitarnih i autoritarnih režima, nazočimo dostojnom i trajnom zbrinjavanju posmrtnih ostataka žrtava ekshumiranih na širem području Gračana. Dame i gospodo, u ime Hrvatskog sabora došao sam danas ovdje iskazati poštovanje i pijetet ljudima koji su zvjerski ubijeni, koji su ubijeni bez suda, koji su zvjerski tretirani i čije dostojanstvo je bilo poništeno u tim trenucima. Polažući njihove posmrtne ostatke u blagoslovljeni grob, činimo kao ljudi što nam nalaže naša vjera, ali činimo to i kao država s punom svješću svoje odgovornosti za vrijednosti pravde, ljudskosti i mira. Dan je to kad je prije točno 80 godina ugovoren zloglasni pakt Ribbentrop-Molotov, koji je nakon svega nekoliko dana zaživio na najkrvaviji mogući način, a potpisnicima zajamčio ostvarivanje imperijalnih ciljeva. Kako je otac nježan prema dječici, tako je gospodin nježan prema onima što ga se boje. Jer dobro zna kako smo sazdani, spominje se da smo prašina. Počinitelji su jugoslavenski komunisti u gradu Zagrebu. Mi imamo na desetke Ovčara, dakle mjesta još uvijek neutvrđenih, na kojima su jugoslavenski komunisti izvan sudski ubijali sve svoje stvarne, izmišljene ili potencijalne neprijatelje i treba jasno ponavljati da je moderna hrvatska država nastala nasuprot jugoslavenskoj državi.